Stigli smo do drugog dijela emisije. Mozaik počinjemo s kratkim prilogom. Vodimo vas na kulturni susret, predavanje usmjereno ka analizi božanstvene komedije. U mramornoj dvorani Pomorskog i povijesnog muzeja održan kulturni susret i predavanje profesorice Valentine Petaroš Jeromela naziva Posebnosti komentara izolskih kodeksa Benvenuta da Imole. Ovo kulturno veče nastalo je tako da smo htjeli uveličati Dante Alighieria, jer prošle godine započela je 750. godišnjica njegovog datuma rođenja. Predavanje je bilo usmjereno analizi božanstvene komedije, odnosno raznim komentarima na to djelo, što čitatelja uvode u atmosferu teksta i upoznaju ga slikovima. Ja sam u malo riječi pokušala objasniti posao koji je trajao 4 godine. Riječ je o definiciji međusobno povezanih odnosa u kodeksima napisanih u 15. stoljeću. Mi smo danas navikli na više kopija teksta, a nekad se sve ručno prepisivalo, što je uzrokovalo i poneke pogreške. Moj zadatak bio ustanoviti odstupanja u različitim verzijama Danteovog kapitalnog dijela. Prije predavanja glazbenu točku na harfi izvela je Dijana Grubišić-Čiković, a događaju su nazočili profesori i učenici Srednje talijanske škole u Rijeci, kao i generalni konzul Republike Italije u Rijeci Paolo Palminteri. Evo nas natrag u studiju. Kao što sam već rekla, u goste su nam stigli predstavnici mađarske nacionalne manjine. U studiju pozdravljam gospođu Evu Violu, predsjednicu Demokratske zajednice Mađara Rijeka, ali i predstavnicu mađarske nacionalne manjine u Primorsko-goranskoj županiji. Dobar vam večer. Dobar večer i vama i svim gledateljima kanala Rije. S nama u društvu je i gospodin Gergej Agoston, dopredsjednik Demokratske zajednice Mađara Rijeka. Dobar večer i vama. Dobro večer. Dakle, malo da kažemo par riječi o samim vašim zajednicama, o vijeću. Koliko dugo već postoji Demokratska zajednica Mađara Rijeka? Osnovani smo 1993. službeno 1994. tako da smo već prešli 20 godina i eto, već smo to i proslavili i sada idemo dalje. Udruga je jedna od prvih u Rijeci osnovana. Članovi, pa sada ovako, trenutačno imamo 200-tinjak članova, ali članovi su starije populacije, pa je sve teže i teže. Naime, sjedište nam je na 4. katu, pa je i zbog toga teško, ali je nemoguće naći dolje prostor ili niže negdje. Tako da, eto, tu smo malo hendikepirani. Više nemamo plesnu grupu, folklornu. Uh-huh. Gasi se već i pjevačka skupina. A što je tome razlog da je sve starije članstvo? Pa vidite, nažalost nema mladih. Znači, nemamo nikakav novi priraštaj, unuci. Teško, znate što, to su sada već miješani brakovi, čak i djeca baš ne uče, ni unuci. Uh-huh. Evo tu i tamo djed i baka dovede možda neko svoje unuče. Pa smo imali neko vrijeme igraonice subotom i tako malo smo ih učili recitirati, izgovarati riječi i tako dalje mađarski, ali sve teže i sve manje možemo to raditi. Mi se držimo sada, prilagodili smo i programe toj starosnoj dobi, pa sve više baziramo na prevodilaštvo, na izdavaštvo. Zapravo prevodimo i mađarsku kulturu, mađarske knjige i predstavljamo našim sugrađanima. Mislim da je to jako dobro, jer obično manjine trebaju biti most među državama, tako da na taj način mi naš doprinos. Pa sad, zadnja knjiga koja je izašla, to je Izbor iz dječje poezije mađarske. Mi nemamo takvu knjigu u Hrvatskoj i to je nepoznanica. Dakle, to je vaša posebnost, upravo to izdavaštvo i prevodilaštvo. Da, i nije još bila predstavljena u gradu Rijeci. Bit će predstavljena u suradnji sa Striborom u mjesecu Dobre knjige, dječje knjige. Tako da, čija je to knjiga? Knjigu sam ja prevela, napravila sam izbor, 20-25 dječjih pjesnika sam prevela,
ja sam oduševljena, nadam se da će biti lijepo primljena i knjiga. Dakle, odmah možemo ispomenuti, vi ste inače i pjesnikinja, pišete pjesme. Da, također dvojezično. Uh-huh. Čak imam i jednu knjigu trojezičnu, sa talijanskim smo još obogatili, gospodin Giacomo Scotti je preveo, pa imamo ovaj trojezično izdanje. Uh-huh. Pa trebala bi još onda spomenuti neke tradicionalne naše programe. Likovna kolonija nacionalnih manjina grada Rijeke i Primorsko-goranske županije. Uh-huh. To je već tradicionalno, evo, ove godine će biti 10. po redu. Naravno, nacionalne manjine su sve oduševljene i rado učestvuju. Uh-huh. Dobro. Iščekuju taj dan. Dobro. Kad se to uvijek održava? Je u 6. Uh-huh. mjesecu na dane, na riječke dane, uh-huh. dane Svetog Vida. Uh-huh. Tako je. I imamo festival poezije svake jeseni, opet nacionalnih manjina naše županije. I to je isto lijepa manifestacija. Dobro. Pa evo, na taj način se trudimo, izložbe održavamo, organiziramo književne večeri, književna popodna. Uh-huh. Na dakle, taj način aktivni ste, članstvo pa jesmo, koje je vaše. Mogu reći da jesmo, zaista. Uh-huh. Koliko već dozvoljava naše, vrijeme naše, dakle, što se tiče nas koji smo ovako stariji već, pa baš ne možemo puno toga, ali dobro. Dobro, dobro, gospodin Gergej, vi ste dakle turistički vodič, vi vodite mađarske grupe po našem gradu. Da. Pa evo, koliko Mađari dolaze zaista k nama, što ih interesira? Pa Mađari zaista dolaze u velikom broju i oduševljeni su, apsolutno su oduševljeni i prirodom, uh-huh. oduševljeni su i samim gradom, uh-huh. S tim više što nalazimo zajedničke korene u, uh-huh. u povijesti grada. Znamo da je Rijeka imala važnu ulogu u mađarskoj povijesti. Da, u svakom slučaju. Tako da iz tog aspekta uh-huh. onda vodim i objašnjavam njima taj dio povijesti, ali isto tako ih izuzetno oduševljava i sama Istra, tako da jednom drugom zgodom onda idemo na zapadnu obalu uh-huh. Istre i onda tražimo rimske tragove u Puli, venecijske tragove u Rovinju, uh-huh. idemo u najmanji grad na svetu, u Hum i tako dalje. Uh-huh. Tako da su zaista jako, jako, jako zadovoljni i oduševljeni. Što se planova tiče, sem ovih što je gospođa Eva rekla, planiramo krajem svibnja održati i dane mađarske kulture, upoznati naše sugrađane, riječane. Dakle, po prvi put bi se to održalo? Da, to bi bio 27., 28. i 29. svibanj. Uh-huh. I kažem, cilj nam je upoznati Riječane sa osobitostima, raznolikošću mađarske kulture, tradicije, sa mađarskim okusima, ali i sa vidljivim dostignućima zajedničke nam prošlosti. Uh-huh. Tako da, jedan dan bi bio posvećen jednoj kulturnoj večeri u HKDU, znači u Hrvatskom kulturnom domu. Tamo bi organizirali veće glazbe i temperamentnih narodnih plesova. Uh-huh. Jedan drugi dan, pretpostavljam da bi to bilo prije podnevni sati, kao licencirani vodič bi onda vodio posjetitelje uh-huh. u obilazak užeg dijela grada, gdje bismo se podsjetili zajedničkih hrvatsko-ugarskih dostignuća uh-huh. koji daju današnji izgled gradu uh-huh. i ono što je izuzetno važno i uvek naglašavam, čiji pokretač je bio kroz 25 godina vizionar, genijalni gradonačelnik Giovanni Ciotta. Uh-huh. I treći događaj, treće, to bi isto tako jedno večernje događanje bilo. Planiramo u jedno gastro večer u restoranu Trsatika, kraj Hrvatske čitaonice na Trsatu, gdje bi uz umjerene cijene mogli upoznati mađarske okuse uz jednog gostujućeg šefa.
kuhinje. Dakle, tko vam sve sudjeluje u programu? Koga ste još pozvali? Svakako. Ko vam pomaže? Da, svakako planiramo pozvati, što se te kulturne večeri tiče, pozvati i iz Hrvatske, ali i iz Mađarske. Isto tako umjetnike. A Eva je u svakom slučaju više u tim kulinarskim tajnama, tako da ona već verovatno ima svog kandidata. Tako da na taj neki skroman način bi zaista pokušali onda našim sugrađanima približiti nas kao susjedne nacije. I na taj način. I svakako, pošto Rijeka se priprema da bude kulturni glavni grad Europe, onda nije loše već i samo stanovništvo na naše sugrađane malo upoznati sa povješću, sa tim finim detaljima, jel? Dobro. Povijesti i kulture i tako. Dobro. Dakle, imate i vijeće Mađarske nacionalne manjine grada Rijeke, pa kako ono djeluje? Da, imamo vijeće, zapravo profesor dr. Tibor Poganj je predsjednik vijeća i dakle, vijeće ima 15 članova i vrlo dobru suradnju imamo sa njima. Dakle, koje su glavne smjernice vijeća, što konkretno radi? Smjernice vijeća su suradnja sa lokalnim stanovništvom, sa lokalnom samoupravom, pomagati u raznim situacijama članovima mađarske nacionalnosti. To bi bilo uglavnom. Pri županiji nemamo vijeće već, jer nemamo 500 članova. Dobro. I samo je predstavnik jedan, a to sam opet ja. Tako da, Dakle, ali ima deklariranih u županiji 350 Mađara zadnjem popisu stanovništva. Da, je, ali trebamo imati 500-tinjak osoba. Pali smo ispod 500, pa je nemoguće više. To više nemamo. Kako se financirate, što se tiče izdavaštva, uopće vašeg grada? Recimo, moram spomenuti da je to jako teško, ali svaka manjina se na svoj način bori sa tim problemom. Mi pažljivo pratimo natječaje razne, pa se javljamo na te natječaje. Tako sam prošle godine, recimo, dobila iz Mađarske preko natječaja za cijelu godinu režijske troškove, pokriće za režijske troškove. Tako da, ili za neku štampanje neke knjige, tiskanje, isto tako, znači, nastojimo na taj način. I svakako morate imati dobre programe, jer samo se na program dobije novac. Naravno, kvalitetan program. Da, na kvalitetan program, jer ako nemate to, nećete dobiti nikakva sredstva. I logično je, ne možete ni opstati onda, tako da. Dobro. Negdje sam pročitala da vam je već dugi niz godina u planu jedna mađarska kuća. Kako ste to zamislili? Gdje ju vidite? Da, pa kažem, taj san o toj mađarskoj kući, datira iz 1927. Tada se pojavila prvi put, ali ponovno i ponovno se budi ta želja i bilo bi lijepo da možemo to napraviti. Jednu lijepu patinastu kuću iznajmiti, recimo, naravno sve to bi trebalo na državnom nivou, jer ne možemo drugačije, mi to ne možemo. I naravno zamislila sam to na neki način da bude jedna reprezentativna kuća koja bi imala jednu mađarsku slastičarnu, jedan mađarski restoran, jednu turistički ured, recimo, i ova šačica Mađara, što će još ostati, da ima neko sjedište tamo i to je to. Dakle, da imaju poslovni ljudi kamo doći i dobiti prave informacije. Dakle, ona bi bila u gradu Rijeci, pretpostavljam. Da, bilo bi dobro. Ne znamo, još uvijek imamo neke pregovore, razgovore, natuknice, ali još uvijek ništa konkretno, tako da, ali se nadamo. Evo, jesmo li možda zaboravili spomenuti neki projekt, možda kakvi su vam još planovi za naredne godine, koje su vaše želje, što biste htjeli ostvariti, naravno zadržati ove postojeće programe, izdavaštvo? Pa, u svakom slučaju, što se tog turističkog posla tiče, zaista pružamo pomoći i onim istraživačima, povjesničarima koji, recimo, dolaze u državni arhivi, onda
istražuju te stare zapise, uh-huh. a u svakom slučaju upoznati ih sa terenom, sa samim lokacijama, onda u tome smo im od značajne pomoći. I u svakom slučaju svake godine sve više i više grupa dolazi, i đačka populacija i odrasli i razre udruge građana i tako da na tom polju zaista smo dosta aktivni i to želimo i nastaviti dalje. Evo, mogu li vas pitati možda što je vas privuklo u Hrvatskoj, kako to da ste vi došli, živite ovdje? Ne znam, zaista to je teško pitanje. Ja sam o tome već razmišljala. Ja sam 80. došla u Rijeku, jednostavno došla. I zašto i kako i pojma nemam. I sada razmišljam i vraćam se. Možda je to nešto sudbinsko. Znači, trebala sam doći i voditi brigu o Mađarima ovog područja. S obzirom da već to radim 15. godina, tako da... Mislim da sam imala taj zadatak. Dobro. Što su prepoznali, sad ću se malo i pohvaliti, što su prepoznali je u Mađarskoj. I prošle godine sam dobila jedno jako veliko priznanje, Mađarski zlatni križ za rad sa Mađarima na ovom području, isto tako i za svoje privatno pisanje i pjesništvo. Znači, od predsjednika Republike Mađarske je dobila to. Kad ste već spomenuli pjesništvo, niste nam još rekli koliko dugo pišete, koliko je knjiga iza vaših recimo pjesama. Imam 8 knjiga, ali nemam puno vremena, tako da voljela bi da je više, da se više bavim s tim, ali rad sa udrugom i sa našim članovima zaista je zahtjevan i puno vremena oduzme. Ja bi, oprostite, ja sam rođen u Osijeku, tako da zadnjih 20 godina stalno živim ovdje, imam stan u Lovranu, ali već decenijama ranije sam stalno dolazio u taj svoj stan na ljetovanje. Uvijek me Mađari pitaju da kad sam došao, pa rekao sam ja već 82. godina da sam ovdje u Hrvatskoj. I ono što je u mom poslu izuzetno važno, ja sam rođeni Panonac, Eva isto tako Panonka, jel? Sa jednim posebnim oduševljenjem gledamo ovaj kraj, ovaj ambijent, nekako možda više ljepote i vrednosti otkrivamo nego što bi jedan običan čovjek to mogao i pretpostaviti, jer zaista primjećujemo i svaki dan nam je ovdje nešto divno, jedinstveno, svakom danu se radujemo. To je lijepo. Da. I onda to znamo i preneti turistima. Uh-huh. To je izuzetno važno da onda preko nas oni zaista i zavole ovu zemlju, zavole ovaj kraj. Onda i dođu ponovo, to isto bitno, da nam se vraćaju. Da. I onda stalno dobijamo njihove e-mailove, da dobijamo od njih onda pisma, knjige, šalju nam časopise da nas nekako, da nam se na taj način zahvale i tako da. Ja vas moram pitati što se tiče jezika. Vi ste rekli da ste rođeni u Osijeku, ali gospođa Eva, kako ste... Kako ste naučili hrvatski? Mislim, meni mađarski izgleda jako težak, ja ne znam. Da, znate što, meni je to maternji jezik i doma smo govorili od malena, išla sam u osnovnu školu mađarsku. Dobro, ali hrvatski za vas? E sada, naravno, došli su u srednjoj školi, naravno, problemi. Trebalo je tu malo se prilagoditi, malo je bilo problema, da. Da, nije lako, nije lako, ali savladala sam dosta dobro s obzirom da se bavim književnošću, pa onda sam ipak trebala se truditi da pravilno izgovaram riječi i tako to. Dobro. Evo, jesmo li sve spomenuli što se tiče vaših aktivnosti? Ja mislim da jesmo. Evo, ja vam se zahvaljujem i želim vam puno sreće u daljnjem radu, da održite to članstvo i da budete što više aktivni. Hvala lijepa. Hvala lijepa. A dragi gledatelji, mi idemo dalje. Slijedi nam prilog. Vijeće romske nacionalne manjine grada Rijeke nedavno je održalo tribinu o statusnim pravima Roma u Republici Hrvatskoj, Primorsko-goranskoj županiji i gradu Rijeci. O čemu se govorilo, pogledajte u sljedećem prilogu. Mi ovdje nismo došljaci, mi smo ovdje rođeni i želimo ista prava što ih ostvaruje i domicilno stanovništvo. Poručili su Romi na tribini na kojoj su sudjelovali predstavnici državnih institucija i nevladinih udruga.
Mi smo zahvalni sa strane grada što tražimo, to i dobijemo. Momentalno su nam dali priključak vode gore gdje ćemo dobiti 50 priključaka vode. Mi smo legalizirali 84 objekata preko gospodina Kajtazija, Veljka Kajtazija, saborskog zastupnika. I trudimo se da učinimo boljitak života za tu našu djecu koja žele imati sutra budućnost. Za budućnost im je bitno i školovanje djece. Istaknuli su da su Romi koji žive u Primorsko-goranskoj županiji najpismeniji u Hrvatskoj. S obrazovanjem i sa zapošljenjem je malo teže, a stvar dobro, mi smo prije 2 godine, kad ko znate sami, da udruga Roma grada Rijeke, vijeća, su pokrenuli tu akciju oko upisa tih predškolske djece, da mogu malo učiti, a hrvatski jezik je problematičan, što tiče Roma, ali doma pričaju nekim drugim jezikom, onda normalno da moraju što bolje se educiraju što tiče hrvatskog jezika, tako da dođu u prvi razred osnovne škole da mogu i razumjeti učitelja. U Primorsko-goranskoj županiji živi oko 2000 deklariranih Roma, od toga u gradu Rijeci njih 1100. U Rijeci im je rekli su jako dobro, a što se ne može reći za one naseljene u Delnicama i Omišlju. Ostali su problemi ljudi koji su tu, naše cure, dečki koji nemaju domovnice, nemaju papirologiju, nemaju status boravka. To nam je najveći problem sada, taj status, jer mi imamo toliko problema sa tim statusom da naš narod stvarno ne zna di će i kako će, jer su tako postavili neka pitanja i neke zamke da mi iz toga ne možemo nikako izaći van. 30% Roma u Hrvatskoj nema domovnicu, a rođeni su u Hrvatskoj. Stoga tražimo od države i nadležnih institucija da nam pomognu riješiti taj zaista veliki problem, poručili su Romi na tribini. Evo, više o svemu razgovarat ćemo u sljedećim minutama. U goste su nam stigli gospodin Sadik Krasnić, predsjednik Vijeća Romske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije. Dobar vam večer. Dobar večer vama. S nama je i Fadil Hrustić, dopredsjednik Vijeća Romske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije, ali i povjerenik Svjetske organizacije Roma. Dobar večer i vama. Dobar večer i vama. Evo, dakle, često se vidimo u našim studijima, pa evo, što ima novo od kad se nismo vidjeli? Čuli smo, na ovoj tribini je bilo dosta toga što muči Rome, ne samo u našem gradu, u našoj županiji, nego u cijeloj Hrvatskoj. Pa evo, što je ono na čemu trenutno radite i želite poboljšati? Pa, možda ste već i čuli, pardon, već ste možda čuli ovo kako smo imali taj sastanak, tu tribinu. A trudimo se za boljitak života za naš taj narod koji stvarno živi jako bjedno. Još nekako ovdje u Rijeci, gdje malo imamo neke propuste gdje ljudi pomažu, gdje ljudi daju Delnice, Omišalj, Krk i tako malo okolina. Jako, jako bjedno, jako teško. Ne znam kako izaći iz te krize, iz tih problema, ali evo, otkad smo mi sada počeli ovo voditi u ova 3 mjeseca, jako smo ponosni na našeg saborskog zastupnika koji je zasukao rukave i počeo raditi kupa s nami, mi po županijama, a on gore u Saboru. Evo, legalizirali smo 84 objekata, gdje sačekamo pomoć i ono što se kaže točka na i, gdje će grad to uzeti u svoje ruke i naš gradonačelnik da prepozna to da mi tu živimo već više od 60-70 godina. Da. Tu došljaka nema i evo, živimo za taj dan kad ćemo dobiti taj papir i ta rješenja, gdje ćemo se jednom ustabiliti, gdje ćemo tražiti volonterske usluge, humanitarne usluge, da se poboljša život za te Riječane. To su Riječani, to nisu došljaci u Rijeci, ipak je to naša domovina i mi smatramo Hrvatsku s našom domovinom. I da ne vidimo samo Rujevicu, nego trebamo pomoć svima u okolini, u cijeloj Republici Hrvatskoj. I ponosni smo na Veljka Kajtazija, na rad svih vijećnika koji su sada novi izabrani u njihovom mandatu, koji se stvarno trude da učinimo što bolji život. Zahvalio bih se ovim putem, ako imam vremena. Recite. Mjesnom odboru Pehlin puno nam je pomogao, gospodin Ivan Bogdanić. Onda bi socijalnom ravnatelju, evo, jedan veliki pozdrav i puno pohvale za njega koji stvarno pomaže našem narodu, Karlo Balenović. Ljudi su stvarno, evo, stvarno velike srce i duše imaju za nas. A što se tiče škole, moram pohvaliti školu Pehlin, Krnjevo, stvarno gledaju našu djecu i
pohvalio bi sve učiteljice, učitelje i ravnatelja, sve bi pozdravio, stvarno nam čine dobre stvari. Rekli ste nedavno da su zapravo naši Romi, riječki Romi, najškolovaniji Romi u Hrvatskoj, naši zapravo iz cijele županije Romi. Pa neću reći samo u Rijeci ili u Hrvatskoj, u svijetu ne postoji romska populacija da je toliko napredovala u zadnjih 10 godina. Te usluge. Kako ste to uspjeli? Evo, čime? Kako ste potaknuli ljude da školuju svoju djecu, da odlaze u škole? Pa bili smo na punom tim sastancima i sa policijom i sa školama i sa saborskim zastupnikom i sa svima smo mi to pokrenuli već 5 godina, pošto koliko je on već saborski zastupnik, gdje smo najviše na tome radili, gdje smo mi po školama išli direktno i pričali sa ravnateljima da se ta djeca moraju školovati i neka pišu prema sudovima. Ako ne puste djecu u školu, nekom pošalju neke kazne, pa nekih lijepo kazne, pa nekih i zatvora, ako trebaju u zatvoru, ali djeca da idu u školu. Govorimo o osnovnoj školi. Osnovno. Što je sa srednjoj? Sa srednjom? Dosta ima srednje. Uh-huh. Što je to puno za nas, zahvaljujemo gradu, gdje pomaže dosta u tome. Dobro. Moramo biti realni prema tome. Za školstvo, za populaciju romske manjine, stvarno izlaze u susret i pomažu i daju. I zato oni su sad prepoznali to da im je to šansa. Jer čujte, ipak je to 21. stoljeće. Živiš u jednom gradu gdje pratiš tu kulturu. I sad ta kultura, vidite, vodi. Ako ti sutra dođeš da traješ posao, nemaš diplomu, već je malo teže i za čistoću raditi. Naravno. Gospodin Fadil, vi ste dakle povjerenik Svjetske organizacije Roma. Što bi to trebalo značiti? O čemu konkretno brine ta Svjetska organizacija? A Svjetska organizacija brine o Romima kao broj jedan, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego općenito. Naravno. A šta hoćemo reći općenito? A to jest, kao što je i moja dužnost, da idem za zaštitu ljudskih prava, a to jest gdje nailazim, obilazeći Rome koji žive, a recimo otišli su, koji su napustili da li Republiku Hrvatsku ili odnosno bivšu Jugoslaviju, i gdje su raspoređeni silom prilikom, ne da su išli da zarade, nego samo jednostavno da bi imali svoj mir, da bi našli jedno utočište mira. Međutim, šta se dešava, oni su raspoređeni po svim zemljama, kao što sad vidimo. Evo, imamo jednu sliku, a ta slika je današnje vrijeme izbjeglice kao što jesu, tako smo i mi nekada išli, a to jest po svim zemljama, dolazili smo recimo iz Bosne, ja sam porijeklom iz Bosne, jel? I međutim, dolazili su autobuse, vodili su ljude, da li su ih smjestili u Dansku, Francusku, Belgiju, Italiju ili bilo kuda, i tu su ljudi raspoređeni i tamo su i do dan danas žive. Što se dešava? Ko je odlučivao od ko će gdje ići, na primjer? Nisu oni odlučivali. Nisu. Nego je svaki tražio utočište. Pa neke samo livada, ali neka me tu samo da budem miran, jer nitko nije želio ratovat. Međutim, šta se dešava? Nailazim na situacije, na jako velike prepreke, a te prepreke jesu di djeca koja su se rodili od 1991. godine, oni dolaze do jako velikih problema, jer njihova statutarna pitanja nisu riješena. Vi ste domovnica, dokumenti, osobne iskaznice. Općenito, da. Oni su ljudi, tako reći, slijepi, jer nemaju dokumenata svojih osobnih. A to jest, oni su rođeni 1991. godine, oni su stacionirani na jedno mjesto, da li to livada ili bilo kuda. Ja neću reći, bilo je humanitarnih zemalja koji su davali, prihvatili su iz početka, davali su i mjesta gdje može biti kamp, kućice i sve ostalo, i po osobi se davalo, ne znam nijakoliko novaca, ali došlo je vrijeme kad se malo ismirivalo, ali djeca su morali pohađati školu i sve ostalo. E, međutim, šta se dešava? Isto ta djeca koja su se rodila, međutim, 1991. godine, on dođe do svojih 14. 15. 16. godine. On završava već 8-godišnju školu. E sad bi on želio svoj osobni dokumenat. Međutim, on dođe tamo, daje zahtjev,
u sam zahtjev mu se odgovara, a oprostite, jel imate vi koji dokument koji je valjan sa fotografijom? A on ga nema? On ga nema. I što onda? Onda šta se dešava? Njegov pute u konzulat, aha, odakle su njegovi roditelji. Uh-huh. Međutim, njegov roditelj je imao još uvijek crveni pasoš, da li je to iz Bosne, iz Srbije, ili Crne Gore, iz Makedonije, ili nije bitno. On ga nije niti produžio. Uh-huh. Šta se dešava? Nema dokaza, znači, faktički da nema dokaza otkuda on potiče i samo njemu kaže, a šta mi vama možemo? Mi vama ne možemo izdati ništa. I tako da faktički šta se dešava? Oni ne mogu i dan danas da dođu do svojih dokumenata. Oni postaju, a to koji jest u Italiji kako se zove, tako apoloidi, ljudi bez države. I oni se nalaze u jako velikim problemima što nailazi na to. To je broj jedan što govorimo za vani, jel? Što se tiče ovdje u Republici Hrvatskoj, sad bi, pošto putujem često u Republici Hrvatskoj, kao prvo želio bih da pozdravim sve gledaoce, Rome i nerome, općenito, sve što je, a isto da se vratim ovako i da zahvalim našoj prebudućoj koja je bila premijerka, to je Jadranka Kosor, koja je dala legalizaciju da se legaliziraju naselja, da se legaliziraju odnosno objekti, gdje smo i mi, Romi, upali u sve to. Dobro. Pošla je legalizacija, došao je, kao što je, saborski zastupnik, gdje imamo sa njim jako dobru suradnju, uzeo je dobar korak, potegao je dobar korak, a ne samo sa njim. Mi želimo sa svakim da imamo dobru suradnju da bi se to legaliziralo. Međutim, šta se dešava oko te legalizacije, baš kad se govori? Mi je, legalizirat ćemo objekte, ali mi nismo vlasnici zemljišta. Dobro. Mi ćemo, mi smo u principu niti na nebu, niti na zemlji. Onda mi smo sad skoro, možda prije 10-15 dana imali u Županiji jedan sastanak gdje su bili čelnici, gdje smo bili jako prihvaćeni. Sve želim da pozdravim, a to jest i naš župana i sve ostale i da pozdravim, a to jest gdje žele učuvaju dobru suradnju. Dobro. Mi smo dali bili jedan prijedlog, a to jest što je nama jako bitno za zemljišta koja jesu sad, kao što je rekao predsjednik, podržavam sve njegove riječi, ovo što je govorio, da u principu zemljišta, oni već koriste ta zemljišta već koliko 40-50 godina, a kao što znamo sad, krenula je, nova vlada je krenula u privatizaciju da se može u principu prodavati državne imovine. Pa i mi smo dali jedan prijedlog da bismo i mi bili voljni ta zemljišta koja jesu sad postojeća, gdje se legaliziraju ti objekti, da bi se i nama, i njim, u stvari i nama dozvolilo da i mi otkupimo ta zemljišta, tako da faktički imamo, znači, legalizirani objekat, a to jest sa privatnim zemljištem. Ne budemo van knjižni vlasnik, nego knjižni vlasnici. Vlasnici. Hvala. Dobro. Gospodin Sadik, grad Rijeka, evo, Primorsko-goranska županija, u čemu vam najviše pomažu? U svemu. Najbolji grad, najljepši grad, naš grad, tu smo rođene. Evo kad uspoređujete, rekli ste Romi u Delnicama, Omišlju, malo ili teža situacija. Koja je razlika? To konkretno njima nedostaje, a vi imate? Pa čujte, mi imamo nešto što nema nikad. Mi imamo ljude koji dobro vode, imamo ljude s kojima surađujemo. A na uvjete života konkretno? Uvjeti života su kudikamo poboljšani, bolji nego u drugim mjestima. I evo, vidite što je problem. Pohvalio bi komunalce gdje nam šalju kamione, baje, gdje mi sami to čistimo, što to drugi ne čine. Evo, ovom prilikom govorim svima u Republici Hrvatske, neko čiste pred svoja vrata. Koliko god može grad plaćate, prevoze, odvoze, kupuju te marende, rukavice nam daju, mi lijepo dođemo i dogovorimo sastanak, pokupimo našu djecu, to školsku djecu koja ide u školu, očistimo naša naselja i koliko toliko držimo evo do te čistoće, ali problemi su tu još voda, ta struja, da živimo među tri vodovoda. Biće to jedan dan, mislim, nadam se da hoće, jer Obi nam je to obećao, Obi će to napraviti, on je veliki gospodin. Župa nam isto obeća, on će nam pomoći kada obeća, oni to odrade. Dobro. Vremenski ćemo sve to pomalo
sanirati i imat ćemo bolji život. Samo me jedna stvar još muči, to moram reći, kad imamo neke proslave, zovem sve Riječane da dođe na te proslave, da se družimo i mi smo Riječani, nismo mi ovdje došljaci, neka dođu. To sam vas baš htjela pitati, dakle, vaš suživot tamo je dobar, vi se međusobno svi slažete, imate lijepe manifestacije, kulturno organizirate, slavite, dođite jednom na korzu, možda vam onda dođe više ljudi. Pa vidite što je problem, ne znam zašto se to tako radi, ne znam zašto je to tako krenulo, meni je malo jako žao. Na što mislite? Evo, na ovo. Naprimjer, kad imamo Đurđevdan, imamo Bajram, imamo Dan Roma, imamo neke naše proslave, mi zovemo puno tih ljudi da dođu. Oni koji dođu stvarno su oduševljeni, što je sad još jedan veliki, veliki plus za nas. Mi imamo te momake, a dosta su ti dečki zgodni, pa su ženi puno tih Riječanki. Dobro. Kad dođu roditelji gore kod nas malo da posjete svoje čerke i te unuke, kažu da smo mi drugačiji nego što oni su to mislili. Dobro. Pa imaju dobro mišljenje sada o nama. Zato pozivam sve da se družimo. Dakle, koji je sljedeće događanje na koje bi trebalo doći? Što imate sad? Najbitnije događanje nam je sada, sad se spremamo za Đurđevdan. To je u svibnju, ako se ne varam. To je u maju. Svjetski dan Roma imamo isto, ne znam točno kad će biti, jer centralni je u Zagrebu. Mi ćemo morati 8.4. biti u Zagrebu. A poslije će to biti, dat ćemo to u novinama kad će se to, jer ne znamo točne datume. Dobro. Još. Dobro. Kako će nam ljudi... Ako ništa, imat ćete neku konferenciju pa ćete najaviti događanja. Da, to ćemo i najaviti. Upoznat ćemo naše gledatelje. Može. Eto, hvala vam lijepa. Naše vrijeme je isteklo. Imamo mi još puno tema, ali glavne smo spomenuli. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Hvala što ste nas pozvali. Bošnjačka nacionalna zajednica je za Bošnjačke dane kulture i ove godine pripremila bogat program. Vodimo vas na jedan od njih. U sklopu Bošnjačkih dana kulture te povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u dvorani Transadrije u Rijeci održan koncert mješovitog pjevačkog zbora Sevdalije i najpoznatijih interpretatora Sevdalinki s našeg područja. Koncert pod nazivom Sevdalinka u organizaciji Bošnjačke nacionalne zajednice i Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine za grad Kastav. Bošnjačka nacionalna zajednica Primorsko-goranske županije broji 10.000 članova. Mi nastojimo kao udruga, kulturna udruga, znači Bošnjaka na ovim prostorima, u potpunosti integrirani u ovo društvo koje jesmo, znači građanski u punom smislu, očuvati onu svoju posebnost na neki način našeg porijekla i Bosne i Hercegovine. Naravno, to nije tako lako, jer dio kulture i hrvatske i bosanske je vrlo sličan dio kulture. Tu smo mi na neki način vrlo slični i ne postoji jezičnih barijera, to je faktički znak jednakosti. Ali ipak nešto bosansko je nešto bosansko. U programu je nastupio i Miroslav Mamuza, kaže kako se od malih nogu bavi glazbom, svira harmoniku i pjeva sevdalinke. Družimo se, komuniciramo, u biti izražavamo ljubav prema glazbi, eto, jednostavno, kroz taj sevdah. A ja, što kaže, sevdah je moj život, sevdah je u mojim venama, u mojim žilama. Ja volim sevdah, volim pjevati inače, ja pjevam i ostalu glazbu, ali sevdah je nešto što potiče iz mene, iz mojih u biti korijena. Na početku večeri prisutnima se obratila i saborska zastupnica albanske, bošnjačke, crnogorske, makedonske i slovenske nacionalne manjine Ermina Lekaj-Prljaskaj. Kazala je kako su predstavnici Bosne i Hercegovine nedavno predali zahtjev za članstvo u Europskoj uniji, te da će im ona u okviru svog djelokruga rada kao zastupnica u Hrvatskom saboru pružiti punu potporu.